Pozdrav bajkerice i bajkeri i dobrodošli na Bubnjaric Superbike video s kanala. U ovom videu budete vidjeli kratak obilazak kroz stari grad Plomin. Pa je ovak, većina nas bajkera Plomin zna zbog dobre rute, odličnog asfalta i super za ova, ne, od ono Moščeničke Drage do Plomina samoga i onda obrnuto. Mi smo se malo zaostavili na toj lokaciji i snimili nekoliko ulica da dobijete sliku o samom starom gradu, jer ako se po glavnoj cesti prepelate, ok, vide se neke zidine, ali ipak ulice su unutra famozne i te zidine, sam štjeli reći cigli, ali kamen i kako je sve to sagrađeno bilo, gdje su ljudi zapravo živjeli. Evo i malo povijesti o samome starom gradu Plomin, popularnog naziva, talijanskog naziva Fianona. Znači, sam grad Plomin jedan je od najstarijih istarskih naselja uopće, okružen srednovjekovnim bedemima iz 13. i 14. stoljeća i obrambenim zidinama koje su izrasle u 16. i 17. stoljeću. Nakon pada zapadnog rimskog carstva, Plomin je promijenio nekoliko vladara, nalazi se na području planine Plomin, na 168 metara nadmorske visine iznad Plominskog zaljeva. Dok je Plomin bil pod rimskom vlašću, imao je velike značaj kao luka i trgovački centar. Iako danas u Plominu živi tek 100 stanovnika, bogata prošlost i blizina prirodnih znamenitosti utječe na sve veći broj posjetitelja. A za nas bajkere je jedna od najboljih ruta u Hrvatskoj, a u Istri vjerojatno i najbolja ruta za voziti se sa super asfaltom i odličnim zavojima, a to je od Moščeničke Drage do Plomina. I naravno natrag, treba par put ponoviti rutu da se ovježba gradivo. Evo bajkerice i bajkere, uživajte u ostatku videa. Evo, i ovaj video je došao u kraju, hvala kaj pratite, ako vam se sviđa video, lajkajte ga, ako ne, dislajkajte ga, ali definitivno komentirajte, šerajte i pretplatite se. Ekipa, do sljedećeg videa, pozdrav!